Reći ću da bilateralni susreti, odnosno ovi B2B susreti, direktni susreti gospodarstvenika uvijek rezultiraju i u vrijeme informacijne tehnologije, danas kakva jeste, rezultatima. Mi iz Bosne i Hercegovine, kako i vidite na ovom štandu, prezentiramo drvni i metalni sektor. I taj drvni i metalni sektor danas će nam i promovirati gospodin kolega moj, Goran Brčkalović, odnosno potencijale koje Bosna i Hercegovina ima iz tih sektora. Iskustva govore da su jako značajna, plodonosna i da ćemo uistinu i u budućnosti aktivno učestvovati na ovakvim susretima. Na prošlogodišnjem, odnosno prošlom sajmu Gast, mislim da je bio u 3. mjesecu, rezultiralo je da su naše turističke agencije potpisale sporazume sa najznačajnijim institucijama i turističkim operaterima Republike Hrvatske.